Tema današnjega dana, opasna bića iz nekrštenih dana. Mit kaže da nekršteni dani padaju u vrijeme od Božića do bogojavljenja. Tih 12 dana zemlje je posebno otvorena za duše mrtvih koje izlaze iz svojih podzemnih svjetova i borave u ovome. Prodiru iz duboke tmine i obično se nastane na kućnom pragu ili dovratku živih, a ponekad i na samom krovu njihovih kuća ili u dvorišnjim bunarima. Zato je i dobro tvrdi narod da se prije izlaska iz doma polaska na putovanje, preumivanja ili pijanja vode. Svako jutro u ovom periodu očita molitva ili da se nekom bajalicom odvrate zle sile. U suprotnom, ljudi padaju pod utjecaj raznih bića. Možda karakondžula, koji umiju biti vrlo dosadni. Oni se pojavljuju uglavnom noću. Kod Srba to su muškarci, a kod Vlaha, koji vjeruju da oni postoje, žene. Oba naroda ih međutim prepoznaju kao stvorenja sa svjetlim buljavim očima i izduženim rukama. Dejstvuju do prvih pjetlova, pa u vrijeme nekrštenih dana nije preporučljivo putovati noću. Ako se u to doba ustreme na čovjeka, uzjašu ga s leđa, tjeraju da čini razne neopreznosti, a najčešće da bjesomučno kao u transu igra do iznemoglosti. Taj se stadijom uglavnom završava bez teških posljedica. Čovjek uopće i ne bude svjestan šta mu se dogodilo. Jednostavno je postao napet, nervozan pa i neuračunjiv. Desanka Perić tvrdi da su i stresovi ponekad djelo karakondžula. Ljudi nakon toga obično osjećaju bolove po cijeloj desnoj strani tijela i grčeve oko trbuha. Sve međutim prođe za par dana i oni koji nisu upoznati sa tajnama vlaške mitologije nemaju pojma da su, primjera radi, nakon povratka iz šume dok su do kasnog sumraka brali pečurke postali žrtve karakondžula. Ponekad međutim karakondžule dejstuje s leđa i samo s lijeve strane. To može biti vrlo opasno i ostavlja strašne posljedice, jer se leđa i posebno cijela lijeva strana čovjekovog tijela, za razliku od desne koja je ovozemaljska i materijalna, smatraju htonskom, podzemnom i duhovnom. U njoj su smješteni svi centri poimanja, mašte, intuicije i vančulni senzori. Zato agresija karakondžula na nju može dovesti do ozbiljnih psihičkih poremećaja, paralize pa i šloga. Naravno, ništa se od toga ne manifestira u trenutku samog napada. Karakondžula pronađe svoju žrtvu kako predano čupa travu oko svojih ruža, sjedi u kancelariji ili upravlja teškim vozilom. Zakorači je s leđa i kao pijavica neprimjetno ulazi u njen dom. Čovjek ne zna niti da ga je popao čovjek koliki demon, a još manje da mu je jedno vrijeme bio domaćin u sopstvenoj kući. Kažu Vlahinje, gostiš ga dok ti opakost ne prođe. Najbolji lijekovi protiv karakondžula i drugih demona koji djeluju u vrijeme nekrštenih dana su bijeli luk, kora, kruha ili vratilo koje treba nositi sa sobom. Mada, kaže narod, karakondžule za razliku od nadprirodnih bića reagiraju i na grubosti. Za one ljude koji umiju ili po prirodnoj nadarenosti mogu da ih osjete u svojoj blizini, oni nisu nikakav problem. Karakondžule ljutiti, ali poraženi odlaze nakon sočnih psovki i pogrdnih riječi na njihov račun. Nekršteni dani nisu pogodni ni za rođenje ni za umiranje. Mrtveni nakon 40 dana ne prime na onaj svijet. Djeca začeta u vrijeme od Božića do bogojavljenja mogu postati živi vampiri, a rođeni za nekršenih dana bolesni su i slabašni. Misli se da se svi ljudi takvi ubrzo i povampire. Posebno je opasno ako u ovom periodu umre nekršteno dijete, koje za života obredom krštenja nije steklo svoje mjesto u ljudskoj zajednici. Kako nisu ni ovdje ni tamo nekršteni lutaju između, nevidljivi su i uglavnom se samo čuju. I to kako ječe, plaću, dreće. Među vlasima vlada mistična bojazan da bi se ovakva djeca mogla osvetiti zbog ovog propusta odraslih, pa da u vrijeme nekršenih dana nanose pako s malim bebama, koje su imale više sreće i pažnje zajednice i roditelja nego oni. Odabrana od mrtvorođene djece u vrijeme nekrštenih dana kod Vlaha je prvenstveno obred njihovih sahranjivanja. Pri iznošenju iz kuće sa pokojnikom treba izbaciti svu vodu,
a oprezno se mora pokazati dok povrka prolazi pored potoka i bunara, kako se duša preminulog ne bi negdje uspod sakrila. Nekrštena djeca ne smiju biti ukopana na postojećim regularnim grobljima. Ona dobivaju svoj posmrtni ritual na sahrani, baš kao i drugi koji su preminuli neprirodnom smrću i samoubice, ali ne i mjesto na groblju, inače rezervirano samo za članove određene krštene zajednice, jer bio bi to velik rizik da se nečiste sile dovedu na ovaj svijet. Neobične ljude, to su vampir, talason, čudotvorne bebe, vanbračno dijete i bića vezane za vjerovanje o krštenim i nekrštenim danima.